Sa programom Sigurni turizam, kojeg je uvela još prošle godine, te visokim standardima zaštite, Turska je spremno dočekala ljetnu sezonu. Od samog aerodroma pa do smještaja, turistički radnici posebno upozoravaju na nošenje maske i socijalnu distancu. Lokalni stanovnici disciplinovani. Posjetioci hotela i apartmana po dolasku dobivaju paket dezinfekcione opreme. Da bi goste uvjerili u čistoću i sigurnost predmeta koji koriste, oznake o izvršenoj dezinfekciji stoje i na posuđu. Kada se spomene Antalija, prva asocijacija je more. Međutim, bogata historija i raskošna priroda su ono što posjetiocima daje lepezu mogućnosti da svoj boravak učine nezaboravnim. Dobrodošli u Tursku i Antaliju. Iza mene vidite ljepote Antalije sa historijskim znamenitostima i predivnim morem. Zoran Maksimović prvi put je u Antaliji. Kaže, mnogo toga ga je ovdje oduševilo. Ne kažu za džabe da je Antalija jedna od najposećenijih turističkih destinacija u Turskoj. Ne zovu je za džabe Turskom rivijerom. Svi naši sagovornici kažu da velike gradove poput Antalije najbolje upoznate tako što se izgubite u njima. Ovdje na ovom Mediteranu je zaista poseban osjećaj i nije uživanje samo ovdje na plažama i na moru, na krstarenju, na primjer, gdje smo sada, već je uživanje i u posjeti brojnih značajnih lokaliteta. Evo trenutno se nalazimo na brodu, na jednoj panoramskoj plovidbi morem. Odalje imamo prekrasan pogled na Antaliju, koja je inače turističko, glavno turističko središte u Turskoj. Pa evo, meni osobno je nekako usporedba sa Hrvatskom, jer Hrvatska je jedno turističko središte, ali nemamo nijedan ovako veliki grad koji privlači toliko puno turista i koji ima toliko puno smještaja, hotela, apartmana za ponuditi. I mislim da možemo puno toga naučiti od Turske i kako su oni prišli turizmu i ljetnoj sezoni. Malo dalje od vreve centra grada provjerili smo kako dišu ulice. U večernjem obilasku gotovo svaka ulica puna je mladih koji koriste vrijeme za provod. Sve do 22 sata kada na snagu stupa policijski sat. Policajci izlaze na ulice te građani koje zatiču upozoravaju da bi se trebali kretati svojim kućama. Svjesni protokola i situacije sa pandemijom, građani se ne protive.